Ovo uz mene je jedan od naših najvrijednijih predmeta, općenito, ne samo u zbirci satova, nego općenito među ovih 100.000 predmeta koliko ih je u muzeju. Riječ je o satu, iako mnogi posjetitelji kad vide ovaj predmet ne znaju o čemu je riječ. Jer on više izgleda kao neka skulptura nego kao sat. I to je jedna od tema ove izložbe, a to je da zapravo što gledamo i na koji način gledamo. I kako vrednujemo predmete primijenjene umjetnosti i čiste umjetnosti. Kad za nešto kažemo da je sat, on ima kao prvenstveno funkciju sata, pokazivanja vremena, a kad je nešto skulptura, onda je to čista umjetnost i to se vrednuje puno više. Međutim, ovaj sat je zaista jedno skulpturalno djelo i samo pažljivim promatranjem vidimo da je riječ o satu, čiji je mehanizam neobičan, horizontalan, obično je vertikalan i umetnut je u ovu kalotu koja predstavlja balon. Ovaj skulpturalni sat koji je zapravo služio više kao ukras nekog reprezentativnog salona predstavlja prvi let balonom na vrući zrak braće Montgolfier koji su ostvarili 1783. godine. Da kažem ukratko o čemu se radi. Znači, središnji dio je rađen, to jest ovaj donji dio od pozlaćene bronce, dok je gornji dio koji simbolizira balon izrađen od posrebrenog bakra. U donjem dijelu se nalaze nakupine oblaka oko kojih su u vrtložnom letu prikazani puti koji drže snopove klasija, žare s plamenom, baklje i oni zapravo griju u zrak da bi se balon uzdigao. Uz balon su prikazani likovi boga vjetra Eola koji puše da bi također pomogao let i Fame koja ima trubu i cijelom svijetu obznanjuje tu vijest da je sad prvi put poletio balon na vrući zrak. Ispred je jedna grupa puta, jedan od njih drži vjenčić i kroz taj vjenčić se iščitavaju sati na ovoj pomičnoj traci gdje su naizmjenično prikazani sati i znakovi zodijaka. Znači, već samim tim vidimo da nije to neki precizni mjerač vremena, da je taj predmet više služio kao ukras u nekom salonu. Koliko je sad sati? Sad je po ovome negdje 1:30. Znači, između 1 i 2 je prikazan. A isto ovi znakovi zodijaka su odgovarajući. Znači, između siječnja i veljače je vodenjak. Znači, između 1. i 2. mjeseca je vodenjak. Možda je zanimljivo da je tom prvom letu balonom, koji je imao dole košaru, u toj košari su bili jedan pijetao, jedna patka i jedna ovca. Oni su bili pokusni piloti, kao Lajka, na primjer, da se ljudima ne bi nešto dogodilo. Da je taj let održan u Versaju u prisustvu kralja Luja XVI, Marije Antoanete i dvorske svite. I balon je letio na visini, mislim, nekih do 900 metara i nakon par kilometara je sletio i ovi putnici su preživjeli. Srećom postoji u Metropolitan Museumu u New Yorku jedna terakotna skulptura, ne znam da li se može vidjeti tu. To je zapravo model za neizvedeni spomenik braći Montgolfier. Zanimljiva je utoliko što su ove grupe identične onima na našem satu. Znači, tu imamo isto i Famu i Eola i grupe puta. I zna se da je taj model izradio francuski kipar Clodion. Prema tome, pretpostavljamo da je on svakako sudjelovao na neki način i u izradi ovog sata. Međutim, i dalje ne znamo autora točnog. Neki kažu da su to možda braća Berdelais koji su u drugoj polovici 19. stoljeća radili kopije klasicističkih i starijih, znači, dijela. Međutim, oni su radili odljeve koji nisu bili toliko cizelirani i ovi odljevi su rađeni u dijelovima, tako da kad je bio kod nas direktor
Berlinskog muzeja, Otto Mayer se mislim zvao, koji se baš bavi francuskim broncama, rekao je da je ovo morao biti stariji rad i budući zbog načina na koji su rađeni odljevi. Znači, mi samo znamo da su ove figuralne grupe rađene prema Clodionu, ali ne znamo i dalje točno autora i ne znamo točno kad je sat napravljen, iako ja mislim da je vrlo rano.